mi sudjelujemo u pripremama svim koje treba, sve radnje obavimo. Naš je zadatak da pripremimo krevete, leževe, bilo što drugo. Drago nam je radi s ovom mladom ekipom. Mladi su dečki sposobni. Naš šef Brajdić, civilne zaštite, i to je to. I vatrogasce treba pohvaliti, koji još sudjeluju u svemu, nemojte. Evo, mislim da treba nadodati da za izuzetnu operativnost treba pohvaliti udrugu PTSP-a, dakle, i osobe iz vatrogasne zajednice grada Bjelovara koji su putem DVD-a mobilizirali ljude i djelatnike javne vatrogasne postrojbe grada Bjelovara koje se također sa transportom i još raznoraznim logističkim akcijama uključila u cijelu akciju pripreme smještaja. Smještaj možda sad izgleda malo prazan, ali očekuju nas još samo sitni postovi, dopreme posteljine, dezinfekcije prostora koja ide 24 sata prije dolaska ljudi, tako da evo, očekuju nas samo manji poslovi koje ćemo izvršiti prije dolaska ljudi. Ok, znači 60 imamo Gudovac, 30 ovdje, 90 plus Đački dom bi mogo trebati 40, ali do 40 imamo ono, tako se nam reći odgovoreno. Znači ovo što ste vi rekli, to su spremni potpuno, znači ležajevi za prihvat osoba. Imamo još lovačka udruga Fazan Gudovac 11, potpuno spremnih ležajeva i to je u principu to. Evo, na ovom potezu imamo... Dakle, u vrlo kratkom roku, 140 ljudi se može... Koliko je 30? Dakle, ovdje je točno 27. S tim da imamo ležajeve u Gudovcu koje možemo montirati u roku sat vremena. Imamo još 20 dječjih ležajeve iz gradskog vrtića, dakle, koji se spremaju ovisno po potrebama za montažu. Za djecu, da, upravo tako. Jel, idemo na to da nećemo koristiti ležaj za odraslu osobu koja može negdje poslužiti, ako je u pitanju dijete. Mi se nadam da neće biti potrebe za tim, ali ako dođe baš onako velika navala, bit će više od 140, to vam je jasno, ali mi možemo mirno se spavati. Dakle, sve smo napravili ono što smo rekli i potpuno smo spremni. To je to. Marijane, za mjesni odbor, ako ćemo malo.